U Hrvatskom saboru održana je komemoracija žrtvama genocida u Srebrenici. Sabor susjedne zemlje je 2009. godine proglasio 11. juli kao dan sjećanja na genocid u Srebrenici. Na početku komemoracije naglašeno je da su ove godine Ujedinjene nacije usvojile rezoluciju o genocidu, a nakon koje se 11. juli u cijelom svijetu obilježava kao znak sjećanja na žrtve genocida. Na komemoraciji su govorili preživjeli Srebreničani te visoki dužnosnici Hrvatske vlade, Sabora i grada Zagreba, a prisutnima su prikazani inserti iz filma Kovadi Saida te predstavljena numera Srebrenički inferno. Krik i vapaj moga naroda nisu čule gluhe uši svijeta. Majka mi je kazala da je moj otac ponio sa sobom u jednoj putnoj torbi kada je krenuo na put smrti 11. jula pape i kapu svojoj unuci Zemiri, koje je moja majka isplela, ponio je i moju McLeod jaknu koju mi je kupio na poklon kad sam završila srednju školu. Otac i mlađi brat su krenuli u koloni sa negdje oko 15.000 bošnjačkih muškaraca preko Podrinjskih šuma ka slobodnoj teritoriji. Mlađi brat je nakon 7 dana prešao na slobodnu teritoriju, tad je imao nepunih 18 godina, dok moj voljeni otac nikada nije došao. Ubijen je na prvoj barikadi, pronađen na lokalitetu Jelah na Bratunačkoj općini. Ovogodišnju obljetnicu obilježavamo u svjetlu donošenja rezolucije o genocidu u Srebrenici, koji je prije nepuna 2 mjeseca prihvatila Opća skupština Ujedinjenih naroda. Rezolucija je svijetu jasno poručila ono čega smo već bili svjesni, da se u Srebrenici dogodio jasan i nedvojben čin genocida. Rezolucijom je ujedno 11. srpnja proglašen Međunarodnim danom promišljanja i sjećanja na genocid, a sve su države članice Ujedinjenih naroda pozvane da obilježe taj dan. Nažalost, mir u Bosni i Hercegovini i kraj rata na području bivše Jugoslavije plaćen je izrazito visokom cijenom i životima brojnih nevinih žrtava i civila. Tabuti s posmrtnim ostacima 14 žrtava genocida spremni su u prostorijama javno-komunalnog preduzeća Gradska groblja Visoko za ukop na kolektivnoj dženazi 11. jula ove godine u mezarju Memorijalnog centra Potočari. Među 14 žrtava nalaze se i 2 brata i maloljetnik. Iz Visokog će tabuti biti ispraćeni 9. jula. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana ove godine je 17-godišnji Beriz Mujić, koji je ubijen u julu 1995. na području Sučeske kod Bratunca. Najstarija žrtva je Hamed Salić, koji je imao 68 godina kada je nestao u ljeto 1995. na području Žepe. Ove godine će zajedno biti ukopana braća Efendić, Hasib i Čamil, a smiraj će naći uz trećeg brata Edhema, koji je u Potočarima ukopan 2007. godine. Najmanje 5 Palestinaca ubijeno je kada izraelska vojska pogodila kuću palestinske porodice u izbjegličkom kampu Nuseratu u centralnom dijelu pojasa Gaze. Osim poginulih, u napadu je povrijeđeno više osoba, oni su prevezeni u bolnicu Al-Aqsa. Izraelske snage nastavile su sa zračnim i artiljerijskim napadima širom pojasa Gaze, a napadi traju već 272 dana. Do sada je ubijeno blizu 38.000 Palestinaca, većinom žena i djece, a povrijeđeno više od 87.000. Laboristička partija osvojila je većinu glasova na parlamentarnim izborima u Ujedinjenom kraljevstvu, a čelnik Keir Starmer će postati novi premijer zemlje. Konzervativci odlaze s vlasti nakon 14 godina. U ranim jutarnjim satima Rishi Sunak, odlazeći premijer, priznao je poraz i rekao da je pozvao Stramera da mu čestita, te najavio da će podnijeti ostavku na mjesto čelnika konzervativne partije. Uspjeli smo, bila je poruka Stramera okupljenim pristalicama, koji još obećao nacionalnu obnovu i poručio prvo zemlja, pa onda partija, aludirajući na prioritete buduće vlade. Laburisti bi trebalo da imaju 410 zastupnika, 170 više od neophodne većine, a konzervativci, odlazećeg premijera Sunaka, moći će da računaju na tek nešto više od 110 mjesta u parlamentu. Kada rezultati budu potvrđeni, Rishi Sunak će napustiti sjedište britanske vlade i premijera. Uskoro ću se vidjeti s njegovim veličanstvom kraljem kako bih ponudio ostavku na mjesto premijera. Želio bih prije svega reći da mi je žal. Dao sam sve od sebe ovom poslu, ali vi ste poslali jasan signal da se vlada Ujedinjenog kraljevstva mora promijeniti i vaša je jedina presuda koja je bitna. Čuo sam vaš bijes, vaše razočarenje. U ovom poslu uspjesi Keira Starmera će biti naši uspjesi. Bez obzira na naše nesuglasice u ovoj kampanji, on je pristojan čovjek kojeg poštujem.